Jako smo sretni da smo danas otvorili 7. STIF, Međunarodni studentski filmski festival, i da smo ovdje uživo u Art Kinu, iako ove godine imamo i online program. Program se sastoji od 40 filmova svih žanrova, znači igrani, dokumentarni, animirani i oni prekrasni koji su između tih granica, koji su podijeljeni u 10 programskih blokova. Inače je bilo preko 600 prijavljenih filmova i to je uvijek izazov, ali i prekrasan posao za selektorice koje su ove godine Maša Drndić, Marta Ban i ja. I uvijek nekako sa žarom pristupamo tom poslu jer su studentski filmovi nevjerojatno kvalitetni i ne samo da mogu parirati ovim što zovemo profesionalna filmska produkcija, nego su često i bolji zato što se baš vidi da su rađeni autorski i da imaju što reći sa tim filmovima. Posebno nas veseli kada imamo i neke autore koje pratimo iz godine u godinu i pratimo onda i njihov razvoj. I to da ove godine imamo isto i posebno bogatu regionalnu produkciju. Hada abi Khaled, hadi emmi Leila, hadi Amal, عندكم وهذا انا. مستحيل. ما عندهم امكانيه ماديه. عندها كل شيء. ما عندها يا انا. Sveučilište kroz studentski kulturni centar sudjeluju u STIF-u ponajviše sa svojim studentima i studenticama, njihovim radom. Nudimo im praksu kroz prijedloge vizualnih rješenja. Tradicionalno se Akademija primljenih umjetnosti predlaže vizualna rješenja STIF-a. Onda imamo svakakve volonterske timove, od prevoditelja koji prevađaju filmove do PR tima, fotografkinja, snimateljica, asistentica društvenih mreža, rade se objave i tako dalje. Znači, studenci i studenti sudjeluju u samom kreiranju festivala i dobivaju praksu. Znači, često na fakultetima imaju puke teorije i super je priča što smo se udružili sa Film Aktivom da naši studenti i studentice vide kako je to zaista stvarati festival. Pa svjedočili smo performansu Hodogram koji je evo nastao tako da smo dobili upit da li bi sudjelovali u popratnom programu STIF-a. Teme su bile zvučne okupacije i promišljanjem o svemu tome kako napraviti taj nekakav performans sa zvukom, kako se poigrati s time. Pa nekako mozganjem sam došla do toga da hodanje proizvodi zvuk i vrlo često toga nismo svjesni. Nazvali smo ga Hodogram baš zato što kao neka plan rada od točke A do točke B, to je bilo Art Kino do Palaha. Htjeli smo publiku odvesti po toj putanji na način da stvarno na svakom punktu imaju nekakav različiti zvuk i mislim da smo nekako ipak tim zvučnim okupacijama doskočili na nekakav konceptualni način. Zvučne okupacije je popratan program STIF festivala koji okuplja 32 autora iz cijelog svijeta i održava se na više lokacija u gradu Rijeci. To je galerija SKC i pop-up galerijica na korzu Soundbox, te jutarnji program na tržnici, u pothodniku i u kazališnom parku. Čitavi program propituje uopće značenje zvuka u našem svakodnevnom životu, nastoji ga na neki način promijeniti, pojačati, stišati, skloniti kako bi ukazao na neke procese u suvremenom svijetu. Također tu su i radovi koji se bave nekakvim intimnim temama, dosta radova obilježeno čitavom ovom godinom, to jest promjenom koja se dogodila u načinu života,
i tako da i mnogi radovi su ili autorefleksivni ili pokušavaju na neki način uspostaviti komunikaciju koja nadilazi taj fizički moment i na različite načine uopće promatraju tu promjenu koja se dogodila u našim životima. Evo, ta žica simbolizira ovaj stado. Ne znam se, simbolizira zabranjenu melodiju, odnosno nema nota, sve je nekako prelazak u tišinu. I to je, bodljikava žica mi nekako simbol cijele serije i tako da je crtovlje od 5 crta je zamijenila bodljikava žica. Mislim, fora mi je tu izlagati. Iskreno, prvi put izlažem u mojoj galerici, znam i više puta sam posjećivao razne izložbe, a baš je super. I sad sam bio malo prije na otvorenju film festivala i pogledao sam ovaj dva filma i jedan crtić i baš je bilo super i to je to. Evo, treba podržati malo takve stvari. I treba čim više odlaziti dok se još može i to je jako bitno. I tako da, vrh. Hvala vam što ste došli.